Najvažnija stvar koju sam donio iz Jajca ovdje je, donio sam tu nekakvu bosansku otvorenost, onu dušu, ajmo reći. A što se tiče rukometa, tu sam najviše u MMA donio svoju fizičku snagu. Do moje prijave na Armageddon turniru došla na preporuku trenera koji mi je preporučio da bi mogao i ja se prijaviti na Armageddon i ja sam se složio sa tom idejom. I naravno, bili smo svjesni da će to biti skroz drugačija atmosfera nego što je bila u Medellinu, bolja organizacija, veća svjetla reflektora i sve to. Ali smo opet dali sve od sebe da se pripremimo dobro i dobro smo proučili protivnika. I zaista smo taj meč taktički odradili fenomenalno i proces skidanja kilograma. I zaista nije bilo drugog ishoda nego da taj meč ode u našu korist. Taktika je bila da idemo uglavnom odmah Hrvati, jer pošto je protivnik bio fenomenalan boksač, imao iskustva na državnim natjecanjima i čak ima i medalju. I stoga smo odlučili glavnom taktiku prijeti Hrvanju, što smo uspjeli. I uglavnom smo računali da će izdržati prvu rundu, ali smo bili svjesni da smo kondicijski bolji i da bez obzira da i sudac nije prekinuo meč, mislim da bi opet pobjeda otišla na našu stranu. A najzanimljivije je bilo i zaista na moje čuđenje da smo uspjeli slomiti orbitalnu kost protivniku, što je bilo malo začuđujuće. Takako je to bilo dobro i za samopouzdanje i dobra uvertira za finalni meč. Pa uglavnom razmišljam o Stipi Miočiću. Čovjek je, kad gledate njegove fizičke predispozicije, čvrst, fizički jak i što smatram da mu je i donijelo tolike odbrane naslova i toliko uspjeh u njegovoj teškoj kategoriji, UFC-u. Uglavnom radim kao zaštitar, točnije kao recepcionist jer imam takvu školu pa su me stavili na to mjesto. Uglavnom radim noćne smjene gdje radim od 7 navečer do 7 ujutro. Ako smo na početku priprema ili usred priprema, uglavnom idem odmah doslovce s posla u hodu na trening ujutro. A dok smo na završnim pripremama, uglavnom ospavam ujutro, koristim to da uhvatim malo sna i da odmorim i da mogu biti spreman za, za popodnevni trening. Dva dana radim i dva dana odmaram. Zbog udaljenosti posla i svega, treniram u dvije dvorane i u ATT-u. I onda znam doći i u lokomotivu radi hrvanja, radi kondicijske pripreme i treninga snage i tako da to tvoje kombiniram uglavnom. Pa ja i Jenny smo u istoj kategoriji po pitanju kilaže. Sigurno mi dosta pomaže što u toku priprema i što psihološki, jer kad znate da ste sparirali sa jednim Jennyjem Barberom, onda zaista vam nije vas strah, niti vam je problem s bilo kim u kategoriji se boriti. I naravno ne treba trošiti riječi na njega. Uglavnom ja njemu pomažem u pripremama, on meni. I dosta dobijem dobrih savjeta od njega što se tiče udaračkog dijela, s obzirom tu broj 1 u našoj kategoriji ovdje, bar ovdje na Balkanu, a vjerujem i šire. I tako da uglavnom u svim mogućim aspektima, čak i u hrvanju, greplingu, i tu ima iskustva i zaista dolazi do izražaja taj psihološki dio gdje zaista onda nemate problem se sa bilo s kim potući, bio Armageddon, bilo državno natjecanje, bilo šta. Uglavnom u Zagreb sam došao sa punih 16 godina. Dakle, to mi je došlo jako iznenada jer sam se bavio rukometom i doista sam bio baš u rukometu, dosta sam živio u dvorani dole u Jajcu iz Bosne gdje inače dolazim. I onda me je trener nazvao i rekao da se neki ljudi zainteresiraju za mene za dolazak u Zagreb. Bio je to veliki šok i naravno roditelji su mislili da ja neću otići, pošto naravno udobnost doma gdje majka pravi večeru, jesti sve, znate, teško se tog odreći, a i teško se privići. Ali opet sam, bez obzira što sam bio dosta nervozan u tom trenutku i što sam znao da će mi se život skroz promijeniti i da će biti teško, morao sam otići jer ukoliko želim nešto postići, onda ne možete biti u toj takozvanoj komfort zoni i da morate riskirati.
I zaista bilo je fenomenalno i bilo je sve novo, jer kad dođete iz tako male sredine kao što je Jajce, koji je čak manji i od pojedinih kvartova ovdje u Zagrebu, a bilo je sve novo i dok si se trebao snaći za puteve i u novu školu, sve. I tako da, bilo je odlično. Živio sam domskim životom, bio sam u učeničkom domu Većislav Holjevac i zaista sam proveo predivne 2 godine tu. I bilo je odlično na kraju, uz par poteškoća u školi, kao što ih uvijek bude, na kraju sam sa školom prošao fenomenalno. Nakon toga sam se još godinu dana bavio rukometom, no na kraju, što zbog suigračih nesuglasica, što zbog financijskih problema, na kraju se to sa rukometom sve izjalovilo. I nakon toga više nisam vidio smisao da se bavim rukometom, još pogotovo nakon ovih pandemijskih mjera je nekako rukomet splasno i tako da sam se odlučio na korak da se bavim mješovitim borilačkim vještinama i tim se bavim već 2 godine i zato sam postigao pa odlične rezultate s obzirom da nemam nekakvu borilačku bazu. Bio sam eto državni prvak MMA-a u Medulinu. Ovdje u Lokomotivi sam također osvojio i broncu na državnom natjecanju slobodnim stilom, što je zaista još jedno fenomenalno iskustvo i neka vrsta pedigrea. Ono, ukoliko protivnik želi nešto saznati o meni, onda će morati znati da sam bio 3. na hrvanju i da može biti također neka vrsta psihološke igre. Najvažnija stvar koju sam donio iz Jajca ovdje je ta nekakva, s obzirom da su ovdje ljudi dosta manje otvoreni u pitanju razgovora i svega, donio sam tu nekakvu bosansku otvorenost, onu dušu, ajmo reći. A što se tiče rukometa, tu sam najviše u MMA donio svoju fizičku snagu, jer inače sam, ajmo reći, po prirodi snažan fizički i to mi je u početku mojih treninga dosta pomoglo da se mogu, ajmo reći, bar malo nositi sa borcima koji već to duže treniraju i koji imaju neku borilačku bazu. To je to od mene. Vidimo se u Zagrebu, Sutinska Vrela. Pratite FNC8 event Armageddon finala na 24 sata. Pozdrav!